Dečki, imam nekoliko pitanja za vas. Izvoli. Na skali od 1 do 10, kojem broju odgovara tvoje sadašnje raspoloženje? 9. Ko je vaš najveći obožavatelj? Djevojke u Republici Hrvatskoj. U čamcu za spašavanje imaš samo jedno mjesto. Koga bi iz benda izabrao? Ne, samog sebe. U kojem se glazbenom žanru nikako ne vidiš? U džezu. Najbolji koncert na kojem si bio? Rezerve u Humu na Sutli. S kojim bi hrvatskim glazbenikom volio surađivati? S Jurom Stublićem. Opiši vašu autorsku glazbu u dvije riječi. U dvije riječi. Ponovilo njegovo, možda. Šta je ono? Fantastična katastrofa.